Kada je 1076. Dmitar Zvonimir bio izabran za kralja Hrvatske i Dalmacije, papa Grgur VII poslao je opata Gebizona s krunidbenim znakovima, zastavom, mačem, žezlom i krunom u crkvu Svetog Petra i Mojsija u Solin, kako bi ga okrunio za kralja. Dmitar Zvonimir, koji je za vrijeme svojeg prethodnika Petra Krešimira IV. Bio ban u Slavonskom dukatu, oženio se Jelenom Lijepom, kćeri ugarskog kralja Bele I. Arpadovića i sestrom kasnijih ugarskih kraljeva Geze I. i Ladislava I. Uz njihovu pomoć od istarsko-krajinskih markgrofova preoteo je sjeverni dio Bizanske Dalmacije. U nastojanju da učvrsti vlast, oslanjao se na crkvu i njezina glavnog predstavnika u svojem kraljevstvu, splitskog nadbiskupa Lovru. O snazi Zvonimirova kraljevstva svjedoči činjenica da je 20. svibnja 1082. vjerojatno kao papin vazal postao saveznikom normanskog kneza Robera Guiscarda, te sudjelovao u pomorskim ratovima protiv Bizanta. Njegovo brodovlje zajedno s Dubrovčanima sudjelovalo u pomorskim operacijama duž albanske i grčke obale, te u napadu na Drač. Bizantski car obratio se za pomoć mnogim zapadnim vladarima, no nije uspio privući nikoga osim Venecije, koja se bojala normanske vlasti na istočnoj obali Jadrana, pa se malobrojnoj Aleksijevoj vojsci pridružio Dušt Silvio. Normani su osvojili Drač i krenuli dalje, te zauzeli cijelu Makedoniju s Ohridom, od Skoplja na sjeveru do Epira i Tesalije na jugu. Rat je naglo prekinut 1085. smrću Robera Guiscarda, a bizantski car Aleksije I. Komnen, mletačkom duždu Vitalu Falijeru, u znak zahvale dodijelio je naslov Dux Dalmacije i dao mu na upravu Temu Dalmaciju. Ipak Zvonimir je uspio sačuvati vlast na cijelom području svojega kraljevstva, a mletački duždevi počeli su potraživati dobivena prava tek nakon njegove smrti i dolaska ugarske dinastije Arpadovića na hrvatsko prijestolje.